Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobro večer. Sastali su se danas članovi HDZ-a radi strategije za predizbornu kampanju. No, u fokusu njima, aktualnoj predsjednici, ali i njezinim izazivačima i dalje je štrajk prosvjetara. Premijer i danas ponavlja da je vlada za kompromis, ali kakav ne otkriva. Biće ovo još jedan po tom pitanju dugi vikend, da pitali se roditelje i školarce. Njima je od politike važnije da se djeca što prije vrate u školske klupe. Lara Nika je maturantica 4. gimnazije. Profesore u štrajku podržava, no s nestrpljenjem čeka kad će se vratiti u školske klupe, jer je pred njom najvažnija školska godina. U svakom slučaju definitivno će biti nekakav program nadoknađivanja i definitivno će se to prilagoditi našim potrebama, našim maturama, a i na kraju krajeva to ne bi trebalo biti briga ni nas, ni profesora, nego vlade. Preporuka Ministarstva obrazovanja je da se praznici skrate. Zimski bi trajali 2 tjedna, proljetni od 10. do 13. travnja, a nastava bi se produžila do 26. lipnja, maturantima do 29. svibnja, a neki bi se ispiti mature pisali za vrijeme nastave. Roditelji nisu oduševljeni. Sve što su ljudi bili planirali pada u vodu, godišnji odmor. Treba podržati učitelje, ali mislim sad je već to malo previše. Sad treba ipak naći neko rješenje. Nakon što sinoćni sastanak u vladi nije urodio plodom, premijeri HDZ-ovi ministri danas su bili zaokupljeni klauzurom HDZ-a i predsjedničkom kampanjom. Kada će sindikate ponovno pozvati za stol? Danas ne, jer se nimalo kad. Pa ne čudi što su na skupu rijetki o štrajku uopće htjeli govoriti. Ministre, kada možemo očekivati nastavak razgovora sa sindikatom? Gospodine Jandroković, kako vratite učenike u školu? Oni koji su pred mikrofone stali o sindikatima vrlo oštro. Sindikati učitelja tvrde da je struktura koeficijenata nekorektna. Povećavati iznos takvog koeficijenta samo bi se stvarali dodatne probleme. Ljudi koji rade u prosvjeti imaju pravo tražiti bolje plaće, ali isto tako nemaju pravo ugrožavati hrvatsku djecu. Malo su krenuli netaktično ucjenom, na taj način se ne vodi. Dijalog uvijek podrazumijeva kompromis. Premijer i danas ponavlja kako ne vidi smisao štrajka. Sindikatima je kaže dao paket rješenja, a sada i drugi dolaze sa svojim zahtjevima. Nije prosvjeta jedini resor, ima ih jako puno. I ono što je važno, da moramo naći rješenje koje je održivo proračunski i sa prihodovne strane. I sindikalisti danas škrti na izjavama, Mihalinec i Šprem najavljaju se, a čelnik preporoda poručuje kako politički skup ne smije biti važniji od blokade školstva. Ubrzo očekuje novi poziv na razgovor i to isključivo o koeficijentima. Očekujem da kada nas pozovu na sljedeći sastanak, da će ta ponuda koju će nam uputiti biti takva ponuda kakvu će naši članovi i svi zaposlenici u školama prihvatiti. U protivnom, nema ni razloga da nas se zove. Ono što je sigurno, nastave neće biti ni u ponedjeljak. Učitelji tvrde ulazimo u crveno. O idućem tjednu mogla bi ovisiti cijela nastavna godina.